Kakva tema? Kako sam napravio milijune u 2023. godini? Pa ovo nema ko ne bi otvorio. Prije nego što uđemo u tu temu, napomena, u 6 sati večeras poziv članovima kanala. Imamo super live stream, zvaće se Tajna naučanika broj 6. Zvuči onako... Dramatično, kod je naslov nekog romana, Tajna naučanika broj 6, tako da samo članovi mogu uh, prisustovati toj kriptoistrazi, mislim da će biti jako zanimljivo u 6 sati, a onda u 9 sati večeras opet imamo live stream, također samo za članove, neke naše zajedničke teme, razglabanja, istraživanja, svašta nešto, biti će i to zanimljivo. Ništa u ovom videu, ništa na ovom kanalu nije financijski, niti kripto savjet, idemo sada u temu. Ja na youtube vrtim malo videa, gledam šta ima novoga, šta se događa, koje su vijesti i tako dalje i iskoči mi ovaj ovdje Michael Vrubel. Michael Vrubel meni iskoči i zašto mi je to zanimljivo iz jednog jako zanimljivog razloga i ovo je jako ozbiljna tema s kojom se trebamo baviti. Prije nekih desetak dana kontaktirala me jedna od najvećih agencija, marketinških agencija u, u ovome našem kripto okruženju i kažu mi radimo sa mnogim youtuberima, mi radimo sa vrubelom. I kaže mi tebi nudimo da projekti u ovoj kripto zajednici koji tek trebaju krenut, još nitko živ ne zna za njih, oni tek trebaju krenuti da mi tebi istovarimo veliku količinu tokena, jednostavno prije, prije prije svega i onda ti legendo Pričaj o tom projektu, stavlja naslove puta 10 puta, 20 puta, 50, otkrio sam nešto specijalno i tako dalje. I onda kad cijena eksplodira, kad cijena ode gore, kad to krene, ti se lagano isprazni na svojim followerima, uzmi lovu i lagano doviđenja. Naravno da sam im ja rekao da me to ne zanima, da ja tako ne radim, da tako nisam radio, ne radim i da neću. I čak su se ismijavali sa mnom uh, ljudi iz te marketinške agencije tamo u chatu, ja sam završio tu komunikaciju i tako dalje. I prođe desetak dana i baš Rubel objavi jedan video kako je on zaradio milijune na kriptovalutama od 2023. godini. Pa evo kako prijatelju, pa ne radi se to tako. Tako da ljudi, kad vidite ovakve naslove, budite oprezni, nikad ne znate kakva je pozadina. Kriptovalute, kriptosvijet, to je jedno veliko minsko polje i pazite gdje stajete. Ja sam jutros objavio i dva shorts videa, a večeras u šest se vidimo u live streamu, u devet se vidimo u live streamu, a sada pogledajte oba, dajte im like, prokomentirajte ih i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.